radi se o jednoj besmislenoj tezi. Imate 30 zemalja koje sudjeluju u toj operaciji, u toj misiji. Dakle, zar zaista netko u Hrvatskoj misli da vodeći ljudi tih 30 zemalja žele izručiti svoje vojnike i dovesti ih u pogibelj? Znači, moramo se ovdje koncentrirati na ono što je istina. Ne možemo sada samo neutralno sa strane promatrati pa kaže premijer jedno, predsjednik države kaže drugo. Mislim da i vi kao predsjednici medija trebate građanima jasno reći što je istina, pročitati tekst te deklaracije, pokazati ga i tu će se vidjeti da nema govora o tome da ta odluka govori o odlasku hrvatskih vojnika u Ukrajinu. Hoće li to eksplicitno staviti u toj odluci? Dakle, hoće li biti navedeno da se ni na koji način ne može raditi odlasku u Ukrajinu? To stoji u toj odluci. Dakle, mislim, pa nismo mi neozbiljna država. Da bi vojnici otišli na teritorij neke druge države, o tome mora glasovati Hrvatski sabor. On mora eksplicitno i jasno reći hrvatski vojnici idu tamo i tamo. Pa ne može netko varati. Slušao sam kolegu Petrova koji kaže, ne znam, prvo će u Njemačku, pa u Poljsku, pa onda u Ukrajinu. Pa kada se to dogodilo? Nikad niti će se dogoditi. To je neozbiljan pristup, neodgovoran pristup. Postoje odluke Hrvatskog sabora i temeljem tih odluka se onda nešto događa. Nećemo mi sad ovdje izglasati odluku da hrvatski časnici idu u Njemačku, a onda će oni otići u Ukrajinu.